Braćo ustaše, želio sam da se u ovim časovima pogledamo oči u oči. Želio sam da si progovorimo od srca k srcu, da si reknemo jezikom koga u prvom redu razumijete, braćo ustaše, vi, a koji jezik razumije i cjelokupni hrvatski narod. Ima ih moguće, hvala Bogu malo, a tko znade da to uskrsnuće nije došlo preko noći. Bio je dugi niz desetljeća, moguće i stoljeća, priprava za to hrvatsko narodno i državno uskrsnuće. Kroz vjekove, u vremenu ropstva, u vremenu okrnjene slobode, hrvatski je narod davao iz svoje sredine sinove koji su bili preteče, koji su pa i čitave svoje živote radili i borili se za ono što mi danas imademo. No, napose, u posljednjih 20 godina hrvatski je narod dao iz sebe borce, dao iz sebe sinove koji su pripravili zadnje puteve, koji su učinili zadnje čine, zadnja djela za potpuno oslobođenje hrvatskoga naroda. I malodušnici rekli da smo ludi. Onda su rekli da smo fantaste. Onda su rekli da smo tuđi plaćenici. Braćo ustaše, danas su oni luđaci, danas su oni malodušnici, danas su oni tuđi plaćenici, a mi smo nezavisna država Hrvatska.